Padmini Ekadaši. Dodatni Ekadaši koji se pojavljuje u dodatnom mjesecu prijestupne godine. Iz Skanda Purane. Suta Gosvami započne prepričavati. Judištira Maharadža reče: O Džanardana, kako se zove Ekadaši koji nastupa za vrijeme svijetle 14-dnevnice dodatnog prijestupnog godišnjeg mjeseca? Kako se pravilno svetkuje? Molim te, objasni mi. Svevišnja božanska osoba, gospodin Krišna, odgovori: O Pandava, hvale vrijedan Ekadaši koji nastupa za vrijeme svijetle 14-dnevnice dodatnog mjeseca prijestupne godine, zove se Padmini. Vrlo je povoljan. Sretna duša koja ga svetkuje s velikom odlučnošću i vjerom vratit će se u moje osobno prebivalište. Ovaj Ekadaši dodatnog mjeseca moćan je kao ja u uklanjanju grijeha. Čak ni četveroruki Brahma ne može prikladno opisati njegove slave. Prije mnogo godina gospodin Brahma rekao je Naradi o ovom oslobađajućem poništavatelju grijeha Ekadašiju. Lotosoki gospodin Krišna bio je vrlo zadovoljan pitanjima Judištire i obratio mu se ugodnim riječima. O kralju, molim te pažljivo slušaj dok ti govorim o načinu na koji se posti na Padmini Ekadaši, kojeg se teško pridržavaju čak i veliki mudraci. Osoba treba početi s postom na dašami, dan prije Ekadašija, ne jedući dal, slanutak, špinat, med ili morsku sol. Također ne bi trebala jesti izvan svoje kuće ili iz zvonkih tanjura. Na dašami treba jesti samo jednom, spavati na podu i pridržavati se celibata. Na Ekadaši bakta treba ustati rano ujutro i ne smije prati zube. Zatim se treba, ako je u mogućnosti, u potpunosti okupati na mjestu hodočašća. Dok izgovara svete himne iz Veda, treba namazati tijelo kravljom balegom pomješanom s glinom, pomašću od sezamovog sjemena, kuša travom i prahom amalaki voća. Zatim se bakta mora ponovno temeljito okupati, nakon čega treba izgovoriti sljedeće molitve. O posvećena glino, stvorio te gospodin Brahma, pročistio Kašjapa Muni, a podigao gospodin Krišna u svojoj inkarnaciji vepra, Varahe. O glino, molim te pročisti moju glavu, oči i ostale ekstremitete. O glino, primi moje poštovanje. Milostivo me pročisti da mogu obožavati svevišnjeg gospodina Harija. O kravljak balego, posjeduješ medicinska i antiseptička svojstva zato što dolaziš izravno iz želuca naše univerzalne majke krave. Možeš pročistiti čitavu planetu Zemlju. Molim te, primi moje ponizno poštovanje i pročisti me. O amalaki voće, molim te, primi moje ponizno poštovanje. Nastalo si iz Brahmine sline i zbog tvoje povoljne pojave cijeli planet je pročišćen. Ljubazno očisti i pročisti moje tjelesne ekstremitete. O svevišnji gospodine Višnu, o Bože nad bogovima, o gospodaru univerzuma, o ti koji držiš školjku, disk, topuz i lotos, molim te, dopusti mi da se okupam na svetim mjestima hodočašća. Izgovorivši ove veličanstvene molitve, pjevajući mantre gospodina Varune i meditirajući na sva sveta mjesta hodočašća koje se nalaze na obalama Gange, treba se ponovno okupati. Tada, o Judištira,
Bhakta treba istrljati svoje tijelo tako da pročisti usta, vrat, grudi, ruke i struk, kao uvod u obožavanje Svevišnjeg Gospodina koji nosi sjajni žuti garland i daje zadovoljstvo svim živim bićima. Napravivši to, Bhakta će se osloboditi svih grijeha. Nakon toga treba odmantrati svetu Gayatri mantru, ponuditi žrtvu precima, te zatim ući u Višnuov hram, obožavati Narayanu, muža Lakšmi Devi. Ako je u mogućnosti, Bhakta bi trebao obući murtije Rade Krišne ili Šive Parvati u zlatnu odjeću i ponuditi im lijepo devocijsko obožavanje. Osoba zatim treba napuniti bakreni ili glineni vrč čistom namirisanom vodom, koji treba poklopiti platnom te zlatnim ili srebrnim poklopcem. Na taj način priprema asanu za vrijeme koje murti Rade Krišne ili Šive Parvati zauzimaju položaje za obožavanje. U skladu sa svojim mogućnostima, Bhakta tada treba obožavati murtije mirisnim incensima, blistavom gi lampom, sandalovom pomašću pomješanom s kamforom, mošusom, kurkumom i drugim mirisima, ali i odabranim mirisnim cvijećem kao što je bijeli lotos i ostalo sezonsko cvijeće, te raznom ukusno pripremljenom hranom. Na ovaj posebni ekadaši Bhakta treba u ekstazi pjevati i plesati pred božanstvima i pod svaku cijenu izbjegavati prađalpu i razgovor i doticaj s osobama niska roda ili ženom u mjesečnom ciklusu. Na današnji dan posebnu pažnju treba posvetiti govorenju istine i izbjegavati kritizirati druge pred božanstvom Gospodina Višnua, brahmanama ili duhovnim učiteljima. Umjesto toga, iz Purana, u društvu drugih bhakta treba slušati vajšnavska tumačenja o slavama Gospodina Višnua. Osoba na ovaj ekadaši ne bi trebala ništa piti, niti čak usnama dotaknuti vodu. A onaj tko se ne može pridržavati ove strogosti, treba piti samo vodu ili mlijeko. Sve ostalo smatra se prekidom posta. Tu noć osoba treba ostati budna, pjevati i svirati na raznim instrumentima za transcendentalno zadovoljstvo Svevišnjeg Gospodina. Za vrijeme prve četvrtine noći Ekadašija, Bhakta treba svojim obožavanim murtijima ponuditi kokos, u drugoj četvrtini bel voće, u trećoj naranču, a dok se noć primiče kraju, betelove orahe. Ostajući budan za vrijeme prvog dijela noći, Bhakta stječe dobrobiti kao da je izvršio Agnistoma jagiju. Za vrijeme drugog dijela noći stječe dobrobit kao da je izvršio Vajjapeya jagiju. Za vrijeme trećeg dijela noći osoba stječe zasluge vršenja Ašvameda jagje, a onaj tko ostane budan cijelu noć stječe sve gore navedene dobrobiti, kao i veliku dobrobit vršenja Rajasuja jagje. Stoga u cijeloj godini nema povoljnijeg dana za post od Padmini Ekadašija. Ništa se ne može usporediti s njim u darivanju milosti. Bila to žrtvena vatra, znanje, obrazovanje ili strogosti. U stvari, onaj tko svetkuje ovaj sveti Ekadaši stječe sve milosti koje se dostižu kupaljem na svim svetim mjestima hodočašća na svijetu. Nakon što je cijelu noć bio budan, Bhakta se u zoru treba okupati i nakon toga me predano obožavati. Zatim treba nahraniti kvalificirane brahmane i s poštovanjem im dati murti gospodina Kešave i vrč napunjen čistom namirisanom vodom. Ovakav poklon Bhakti će zasigurno osigurati uspjeh u ovom
i oslobođenje u narednim životima. O bezgriješni Judištira, kao što si pitao, opisao sam ti pravila i propise, kao i dobrobiti koje se stječu svetkovanjem ovog Ekadašija, koji nastupa za vrijeme svijetle 14-dnevnice dodatnog prijestupnog mjeseca. Postom na ovaj Padmini Ekadaši stječu se milosti jednake onima koje se dostižu postovima na sve ostale Ekadašije zajedno. Ekadaši koji nastupa za vrijeme tamne 14-dnevnice dodatnog mjeseca poznat je kao Parama Ekadaši i moćan je u uklanjanju svih grijeha, kao i ovaj Padmini. Sada te molim, pažljivo me slušaj dok ti prepričavam očaravajući priču vezanu uz ovaj sveti dan. Pulastya Muni jednom je ovu priču ispričao Naradađiju. Pulastya Muni jednom je prilikom spasio Ravanu iz Kartavirarjuninog zatočeništva. Čuvši za taj događaj, Narada Muni upitao je svoga prijatelja: O najveći mudrače, nakon što je Ravana prorazio sve polubogove, uključujući i gospodina Indru, kako je Kartavirarjuna uspio poraziti Ravanu, koji je veoma vješt u borbi? Pulastya Muni odgovori: O veliki Narado, za vrijeme Treta Juge, Kartavirja, Kartavirarjunin otac, rodio se u Haihaja dinastiji. Njegov glavni grad bio je Mahismati. Imao je 1000 kraljica koje je veoma volio, ali mu ni jedna od njih nije mogla dati sina kojeg je žarko želio. Izvršio je žrtvovanja i obožavao polubogove i pretke, ali zbog kletve nekog mudraca nije mogao dobiti sina, a bez sina kralj nije mogao uživati u kraljevstvu, kao što ni gladan čovjek nikada uistinu ne može uživati u čulima. Kralj Kartavirja pažljivo je razmotrio svoju situaciju i odlučio izvršiti mnogobrojne strogosti kako bi ostvario svoju želju. Odjenuo je koru drveta, upleo kosu i ministrima predao upravljanje kraljevstvom. Jedna od njegovih kraljica, Padmini, rođena u Ikšvaku dinastiji, najbolja od svih žena i kćer kralja Hariščandre, vidjela je kralja kako odlazi. Pala je u očaj, budući da je bila čestita žena, dužnost joj je bila da prati svog voljenog muža. Uklonivši sve kraljevske ukrase sa svog lijepog tijela i obukavši samo jedan komad odjeće, krenula je za mužem u šumu. Stigavši u podnežje planine Gandamadane, Kartavirja je 10.000 godina vršio velike strogosti i pokore, meditirajući i moleći se gospodinu Gadadari, koji drži topuz, ali unatoč tome nije dobio sina. Vidjevši svog voljenog muža kako kopni i pretvara se u kost i kožu, Padmini je sama odlučila pronaći rješenje problema. Otišla je do skromne Anasuji. Padmini joj se obrati s velikim poštovanjem. O velika gospo, moj dragi muž Kartavirja vršio je strogosti posljednjih 10.000 godina, ali gospodin Kešava, koji sam može ukloniti sve nečije prošle grijehe i buduće nevolje, još nije postao zadovoljan njime. O sretnice, molim te, reci mi za post kojeg se trebamo pridržavati i tako zadovoljiti svevišnjeg gospodina svojom predanom službom, tako da me blagoslovi predivnim sinom koji će kasnije vladati i postati car svijeta. Čuvši Padminine riječi, koja je bila vrlo čestita i vrlo privržena svom mužu, velika Anasuja odgovorio joj: O lotosoka ljepotice, uobičajeno je da u godini ima 12 mjeseci,
ali svakih 32 mjeseca dodaje se jedan poseban mjesec. A dva ekadašija koje nastupaju za vrijeme tog mjeseca su Padmini i Parama ekadaši. Nastupaju na dvadaši svjetlog i tamnog dijela mjeseca. Te dane trebaš postiti i cijelu noć ostati budna. Ako to učiniš, svevišnja božanska osoba, Hari, blagoslovit će te sinom. O Narada, tako je Anasuja, kći mudraca Kardame, opisala moć ovih posebnih ekadašija. Čuvši o njima, Padmini je s vjerom slijedila sve upute kako bi joj se ostvarila želja da dobije sina. Padmini je u potpunosti postila, čak i od vode, te cijelu noć ostala budna, pjevajući u gospodinovim slavama i plešući u ekstazi. Gospodin Kešava postao je zadovoljan njezinom devocijom i na Garudi se pojavio pred njom. Gospodin reče: O ljepotice, veoma si me zadovoljila posteći na ovaj posebni ekadaši dodatnog mjeseca. Molim te, zatraži me blagoslove. Čuvši ove uzvišene riječi, održavatelja cijelog univerzuma, Padmini je uputila svevišnjem gospodinu devocijske molitve i zamolila ga da ispuni želju njezinog muža. Gospodin Šri Krišna, ganut njezinom molbom, odgovori: O plemenita Gospo, veoma si me zadovoljila. Ne postoji mjesec koji mi je draži od ovoga, a ekadaši koji se pojavljaju za vrijeme ovog mjeseca najdraži su mi od svih ekadašija. Savršeno si slijedila Anasujine upute i zato ću učiniti sve da te zadovoljim. Ti i tvoj muž dobit ćete sina kojeg želite. Tada se gospodin koji uklanja nevolje u svijetu obrati kralju Kartaviriji. O kralju, zato što me tvoja žena veoma zadovoljila, zatraži od mene blagoslove koji će ispuniti želje tvoga srca. Čuvši to, kralj se veoma razveselio. Naravno, zatražio je sina kojeg je toliko dugo želio. O gospodaru univerzuma, o ubojico demona Madua, ljubazno mi podari sina kojeg nikad neće moći poraziti polubogovi, ljudska bića ili demoni. Jedino ćeš ga ti moći poraziti. Svevišnji gospodin odmah odgovori: neka bude, i nestade. Kralj je postao vrlo zadovoljan svojom ženom i zajedno se s njom vratio u palaču. Padmini je ubrzo zatrudnjela, a snažnoruki Kartavir Arjuna se pojavio kao njezin sin. Bio je najmoćnija osoba u sva 3 svijeta i zato ga ni 10-glavi Ravana nije mogao poraziti u bitci. Osim gospodina Narajane, koji drži topuz, disk i ostale simbole u svojim rukama, nitko drugi ga ne može poraziti. Zbog zasluga koje je njegova majka stekla pridržavajući se u potpunosti i s vjerom propisa Padmini Ekadašija, nije ga mogao poraziti čak ni strašni Ravana. To nije nimalo iznenađujuće. O Naradađi, budući da je Kartavir Arjuna bio ispunjenje blagoslova svevišnje božanske osobe. Rekavši to, Pulastya Muni nestade. Svevišnji gospodin Šri Krišna zaključi: O bezgrešni Judištira, budući da si me pitao, objasnio sam ti moć ovog posebnog ekadašija. O najbolji kralju, tko god svetkuje ovaj ekadaši, sigurno će dostići moje osobno prebivalište. I ako želiš da ti se sve želje ostvare, postupi isto tako. Čuvši ove riječi od svog voljenog Kešave, Dharmarađa Judištira je bio ispunjen radošću. I kad je došlo vrijeme, s vjerom je svetkovao Padmini Ekadaši. Suta Gosvami zaključi: O mudrače Šaunaka, objasnio sam ti ovaj hvale vrijedan Ekadaši,
Tko god s vjerom posti na ovaj ekadaši, koji nastupa za vrijeme dodatnog mjeseca prestupne godine, pažljivo slijedeći propise, postat će slavan i sretno se vratiti Bogu. A onaj tko samo čuje ili čita o ovim ekadašima, također će steći milost i na kraju ući u prebivalište gospodina Harija.